5 stupnjevi niža. Ugledni francuski magazin Figaro objavio je na deset stranica reportažu sa Kosova i Metohije u kojoj se konstatuje da su Srbi na toj teritoriji tretirani kao građani drugog reda. Srpski duh otpora je naslov i sintagma koja opisuje život Srba u pokrajini. Arnaud Gouillon, humanista, osnivač humanitarne organizacije Solidarnost za Kosovo, koji je najzaslužniji za ovaj tekst, je jutros naš gost. Dobro jutro, dobrodošli. Uvijek, Dakle, zasluga objektivno pripada vama. Vi ste i jedan od sagovornika u, tom, u, u, u toj reportaži. Delove neke isečke smo videli kako zapravo celokupno taj, deo, taj tekst prikazuje situaciju na Kosovo i Metohiji. Hvala što ste me zvali kao prvo i želo bih također da kažem da zasluge idu zaista trojici izuzetno hrabrih novinara iz francuskog Figaroa, jer nije lako, pogotovo na zapadu, pogotovo u Francuskoj, gdje nije lako biti objektivan kad su ovakve ispolitizovane teme u pitanju i oni su napravili fenomenalnu reportažu koja istinski govori o humanitarnoj situaciji u enklavama na Kosovu i Metohiji. Čitalac, a njih ima puno, preko i devetsto hiljada svake nedelje. To je najčitanji, najprodavanji časopis u Francuskoj i svaki čitalac u svim kioscima, na aerodromima, u hotelima će imati priliku da se upozna sa onim što se dešava tamo već 20 godina. Saznaće da je srušeno 150 crkava i manastira. Saznaće kako žive danas, 2019. godine, Srbi u selu Novake, kod Prizrena, kako žive monasi u Visokim Dečanima. Zašto su i dalje vojnici Kfora, tamo postavljeni oko manastira Visoki Dečani i zašto moraju da čuvaju ovaj dragulj srpske e, vekovne istorije i zašto e, smo to dozvolili na neki način. I novinar Jean-Louis Tremblay govori o tome i kaže da se to dešava bilo gde, drugde na svetu. Mi bismo svi govorili o apartedu, o segregaciji. A to što se dešava u Južnoj Srpskoj pokrajini na Kosovu i Metohiji o tome skoro pa niko i ne priča. A jesu li oni imali nekakva saznanja o situaciji na Kosovu i Metohiji? Zapravo kakva su im bila saznanja pre nego što su došli i pre nego što su se upoznali sa stvarnim stanjem? Da li im je bilo jasno, recimo, posljednjih dana je aktualna crkva Svetog Nikole u Novom Brdu? Da li, da li im je bilo jasno oko čega je sad ta polemika ko tu želi čiju svetinju da prisvoji? Novinari uglavnom pre nego što odu na Kosovo i Metohiju veoma slabo znaju o tome. Mi to vidimo zato što oni nas uvijek kontaktiraju jer kad ukucate Kosovo na francuskom google prvi link izlazi solidarno za Kosovo i oni nas svi kontaktiraju bukvalno. A da budem preciznije za ovu reportažu koju je napravio Jean-Louis Tremblay, ja sam njega upoznao tisuće 2011. godine, znači pre osam godina. I tada sam mu pričao o situaciji na Kosovu i mitohi I tada smo razgovarali o tome. I onda svake godine je on dobijeo i naše izveštaje, naša pisma, naše mailove. I eto, osam godina kasnije dobili smo sada deset strana u Figaro magazinu o toj situaciji. I naravno da kad je on otišao na lice mesta, on je mogao da se uveri u ono što smo mi govorili svih ovih godina, da se uveri da monasi žive iza bodljihavih žica, da se ne može pričati na srpskom jeziku u Đakovici, da ima puno krađa svugde na Kosovu i Metohiji, da, nažalost, su napadi i dalje česti i da ljudska prava za Srbe i ostale nacionalne manjine na Kosovu i Metohiji nisu ispoštovane. Je li još rano za nekakve reakcije iz, iz Francuske ili ih je bilo? Da li ste u kontaktu sa nekim koji je, ko je to pročitao i, i i proširio iznenadio se začudio nešto saznao i slično Reakcije su ogromne i na društvenim mrežama juče zaista je, je odjek bio ogroman i u francuskoj i u Srbiji i baš je jutros napisao ovaj glavni urednik Figaro magazina na Twitteru na francuskom odjek koji ima taj članak u francuskoj pokazuje da su ljudi željni da saznaju šta se dešava tamo i da se preretko govori o tome i da se treba da govorimo o tome. I on kaže treba danas da znamo da su i Srbi žrtve na Kosovu i Metohiji i da Srbin može da bude žrtva. Zato što o tome skoro pa niko nije govorio tokom 20 godina. Uvek su govorili suprotno, a danas možemo da čujemo pravu istinu o tome. O Kosovu su u Francusku govorili i prethodnih dana jednim drugim povodom. Naime, ambasada Kosova u Francuskoj zahtevali od gradskih vlasti u Parizu, zahtevali od gradskih vlasti dozvolu da upotrebi, vi ćete mi reći, crkvu invalidi. Katedralu Kata... invalidi, da. Katedralu invalidi, kako bi, kako oni kažu, obeležila 20 godina mira. Međutim, tu, tu dozvolu su zloupotrijebili i to je jako naljutilo i veterane i tamošnju javnost. Jeste, to je bilo veoma aktuelno u Francuskoj prethodnih nedelja. Slabo se čulo o tome u Srbiji. Ambasada je htjela da obeleži 20 godina mira i napravila koncert u katedrali invalidi to je katedrala za vojnike mm -hmm. tamo leži grob Napoleon. Napoleona to je veoma simbolična katedrala međutim ono što je pravilo skandal u francuskoj i u francuskim medijima to je to što je jedan od učesnika tog koncerta Popeo se na mesto gdje inače samo katolički sveštenik sme da se popne i da zamisu i tamo izrecitovao muslimansku molitvu. I to je razljutilo mnoge ljude, onda se, su mediji to preneli. Biskupija se ogradila od tog koncerta i biskup sutradan je izrecitovao molitvu protiv oskrnavljenja. To je nešto veoma redko u katoličkoj crkvi i to pokazuje... E, zaista skandal koji je napravljen tamo. Ono što smo mi e, kao humanitarna organizacija uradili, ne ulazeći u tu političku priču, jer se radi ovdje pre svega o politici, mi smo upitali šta se obeležava uh -huh. zapravo. Jer 20 godina mira, ali za koga? E, hvala Bogu što Albanci već 20 godina mogu da žive u miru. Ali šta je sa Srbima? Šta je sa Gorancima? Šta je sa ostalim nacionalnim manjinama manjina koje žive na Kosovu i Metohiji. Tokom tih takozvanih 20 godina mira bili su anti srpski pogromi 2004. godine. Protjerano je preko ukupno 250.000 Srba tokom tog mira od 20 godina. Svaki drugi dan tokom 2018. godine je izvršen jedan napad na Srbina ili na srpsku imovinu. I to ne kažem ja, to ne kaže vladika Teodosije ili Marko Đurić, to kaže izveštaj iz State Departmenta, znači Departmenta, znači američki izveštaj. Ako je to mir, onda nije mir. Nije mir za sve. Ako nema mira za sve, onda nema mira uopšte. I onda je skandalozno obeležavati taj mir ako ljudi tamo ne mogu da žive mirno i da imaju budućnost. Da. Skandalozno je po oceni mnogih i to što vi dalje ne možete na Kosovu i Metohiju kao humanitarac, kao predstavnik humanitarne organizacije. Međutim, fondacija radi i imate planirane akcije i za ovo Jeste, evo, došlo je lepo vreme, rekli ste to malo pre i pripremamo jednu od najlepših akcija tokom godine, to je Moje. letovanje na moru za decu sa Kosova i Metohije i to svi se radujemo. E, odlasku na more sa, sa decom sa, sa kosmeta. Ja ne mogu više da uđem na Kosovo i Metohiju, ali djeca sa Kosova i Metohije, zahvaljujući tom letovanju, će moći da izađu iz svojih enklava, iz izolacije. Moći će da se upoznaju sa drugom djecom iz drugih enklava. Moći će kao sva druga djeca Evrope za vrijeme letovanja da se osjećaju slobodno i bezbedno. I to će im biti prava prilika da uživaju, da, da otkriju čari kupanja, da upoznaju more. Jel' znate već kada ili koliko dece će biti obuhvaćeno ovom akcijom? Da, osmi put za redom, kao svake godine, to će biti 42 dece i početkom avgusta, sedam dana. I to je zaista jedna lepa akcija, jer u stvari to je više od upoznavanja mora, jer ta deca većina od njih nikad nije izašla iz svojih mm -hmm. sela i, i ta život u, taj život u izolaciji je zaista problematičan i taj, to letovanje im omogućava da se socijalizuju i to je veoma bitno za njihov razvoj. I još samo na kraju, vi dakle ne možete na Kosovo i Metofiju, ali vaše ideje mogu da stignu do inostranstva. Večeras u Nemačkoj predstavljate svoju knjigu odnosno sve ono za što se, se zalažete. Jeste, evo, odmah poslije našeg gostovanja idem na aerodrom gdje ću da letim za, za Minhen. Večeras predstavljam knjigu Svimo svi moji putevi vode ka Srbiji, koju sam napisao i u kojoj uh, opisujem stanje u enklavama na Kosovu i Metohiji opisujem susrete sa, sa ljudima i također odgovorim na pitanje koje sam veoma često čuo u Srbiji, a to je a zašto je jedan mladi Francus odlučio da se angažuje za Srbe na Kosovu i Metohiji. Uh, Objašnjavam sve te razloge. I, I to na i to na čerilici. Posljednje poglede sam napisao direktno na srpskom jeziku, na ćiriličnom pismu. I eto, to je možda odgovor zašto i kako sam postao vaš, a vi deo mene. Da. E, Najljepše hvala što ste jutros bili deo jutarnjeg programa. Hvala vama. Vraćamo se za nekoliko trenutaka ostalim temama.